Kamion sa posmrtnim ostacima 35 žrtava srebreničkog genocida ispraćen je jutros iz kruga gradskih grobalja u Visokom prema vječnom počivalištu, memorijalnom centru u Potočarima. Uz blagoslov s neba, kišne kapi, tužnu povorku ispratili su uz članove porodice i građani Visokog, predstavnici javnog života, gosti iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Sjećanje nas više nikada ne smije da izda. I obilježavanje svakog mjesta gdje su nevini ljudi stradali ne smije nikada prestati. Najbolji način da spriječimo nove genocide jeste da njegujemo kulturu sjećanja na prethodne genocide. Upravo od načina i kulture sjećanja koju ćemo prenijeti budućim generacijama zavisit će i vrijeme i kvalitet tog sjećanja. Svaki zaborav značio bi samo novi genocid. Srebrenica i mnoga druga mjesta gdje su stradali nevini Bošnjaci mora i neka nam uvijek bude opomena. I ne daj Bože nikada više takva sudbina. Bože dragi, molimo te, otvori širom dženevske kapije za sve one nedužno stradali. Nama podari uputu i razuma da izvučemo korisnu pouku. A zločin se kazni i na ovom i na budućem svijetu. Mi danas ispraćamo 35 šehida na vječiti put. Uz dovu dragom Allahu Dželešanhu da im podari mir, šehidske deređe i da budu naši zagovornici na danu velikog suda. Među njima su najmlađi Vesid Ibrić, rođen 1979. godine, koji je u vrijeme ubistva imao samo 16 godina. Zajedno sa njim danas ispraćamo još 3 maloljetnika. Najstarija žrtva koju danas pratimo je Šahin Halilović, rođen 1924. godine, koji je u vrijeme ubistva imao 71 godinu. Smirajče nakon 23 godine pronaći jedan bračni par. Remzija Dudić, ubijena u svojoj 20. godini, u 6. mjesecu trudnoće, u cvijetu mladosti. Sa njom vječiti mir pronalazi i njen suprug Nijazija Dudić, ubijen u 22. godini. Uz njihova tijela ne pratimo tijelo njihove bebe. Mi danas ponovo tražimo pravdu, kaznu za zločince, odgovornost međunarodne zajednice. Tražimo istinu kao uvjet budućnosti. Molimo te Bože, neka osveta bude pravda, neka istina bude nada, neka majčina suza bude molitva da se nikada nikom ne ponovi Srebrenica. Tužna kolona zadržala se u Visokom, na trgu žrtava srebreničkog genocida. U Ilijaš, u Vogošć, zastali su ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ovogodišnja dženaza najmanja otkako se vrše ukopi 11. jula u Potočarima. Dženaza je najmanja što zbog usporenog procesa pronalaženja i otkopavanja masovnih grobnica, što zbog toga jer se porodice žrtava teško odlučuju da ukopaju nekompletna tijela svojih najbližih.